Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome zašto je uputno pobijediti suovisnost, znači šta ta suovisnost nama čini u životu i zašto je to u biti jedna mana, neki balast kog se možda trebamo riješiti. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što oslušate reklame do kraja, hvala vam za donacije, hvala vam za super zahvale, ovaj mali botun tu ispod videa, hvala vam svima koji radite sa mnom, bilo individualno, bilo na edukacijama. U tom kontekstu, znači, uskoro počinje edukacija kako pobijediti suovisnost i zavoljeti sebe. Još uvijek se možete prijaviti, svi detalji su, znači opis je u opisu ovog videa, tako da ako ste odlučili raditi na sebi u tom smjeru, javite mi se putem maila. Danas malo želim razmotriti zašto je uputno izliječiti se suovisnosti i što je zapravo veliki problem suovisnosti. Ako ovo gledate, možda ste uočili, jel? Možda ste primijetili neke destruktivne i toksične obrasce koje ponavljate. I ako ste to uočili, i uočili ste zato što vam očito i smetaju, moram vam reći da to je točka od koje nema s koje nema natrag. Znači, od te točke nema povratka. Jer ako ste vi osvijestili da ste suovisni, vi to ne možete ignorirati. Problem suovisnosti je što suovisnik uvijek se smatra u potpunosti odgovornim. Suovisna osoba želi preuzeti odgovornost za sve, međutim, odmah ću vam reći, dobra vijest je, nije sve vaša odgovornost. Međutim, dio odgovornosti je vaš. I upravo je to dio na kom vi možete raditi. Međutim, zašto je to potrebno? Znači, šta vi dobivate time? Problem suovisnosti je što su to ljudi, znači suovisnik, ako ste suovisni, vi ste skloni biti drugime iz usluge, biti na raspolaganju, biti od pomoći. I sve je to super u recipročnim odnosima sa ljudima koji su emotivno zdravi. Međutim, ako mi govorimo o predatorima, o narcisima, oni itekako će se okoristiti ovu vašu sklonost i u biti o tu vašu nemogućnost odbiti i reći ne, jel? I oni neće od vas samo tražiti pomoć, oni će od vas tražiti čak i suučesništvo. Oni će uvijek tražiti da vi nekako njega, odnosno nju pokrijete i vi ćete tim svojim dobročinstvom zapravo omogućiti tom narcisi da se razmaše u svojim zlodjelima. I to je u biti problem. I dok vi toga niste svjesni, vi to ni ne vidite. Međutim, onog trenutka kad vi to osvijestite, vi osvijestite jednu stvar, a to je da vi postajete suučesnik u tim zlodjelima. Ne mora to uvijek biti tako dramatično kako zvuči, međutim, to jesu činjenice. Znate, to je ona stara fraza koja je krivo pripisana ovom Edmund Burke-u, da sve što je potrebno za trijumf zla je da dobro ne čini ništa. U biti, nešto sam čitala da je to u biti parafrazirano, nebitno, ali razumijete o čemu govorim. Znači, mi tu govorimo o zlu nečinjenja. Vi ako ste omogućili zlodjelo, mislim, ja prva sam to radila nekada, tako da ovo nije, znači, ovo nije nikakvo prozivanje. Znači, svaka osoba koja je ratovala sa suovisnošću može pogledati u sebe i naći će te primjere. Nije bitno. Nemojte, oprostite sebi. Znači, dio rješavanja suovisnosti je i u tome da mi oprostimo sebi. I to je isto u redu. Da smo znali bolje, učinili bismo bolje. Međutim, suština tu je,
ako vi dopustite, ne usprotivite se zlodjelu, vi ste možda pomogli jednom čovjeku, jel? Jer kao ne mogu mu ne pomoć. Međutim, vi ste iznevjerili ljudski rod, jer ste dali prostora zlu. Znate, i otud vam je ona, između ostalog, ona izreka i put do pakla je popločan najboljim namjerama. Znate, tako da imajte ovo u vidu. Problem suovisnosti je što nisu ni suovisnici bedasti. Jel? Suovisnik će možda čak i vidjeti da ta neka postupanja, odnosno ta neka dopuštenja nisu u redu. Međutim, suovisnik ne zna se usprotiviti. Znači, to pristajanje je suovisniku jako komforno. I onda, šta se tu događa? Predator vas nešto traži i vi ne želite to dati. Međutim, vaš prirodni nagon je u biti to dopustiti. I mehanizam je sljedeći. Vi se u tom prvom trenutku osjećate dobro, jer vam je to poznato. Vama je poznato pomoći. Međutim, čim taj nalet tog osjećaja prođe, vi se ono osjećate kao magarac, ako se sjećate ono iz crtića. Jer shvatite da vas je nasanjkao. Međutim, to je vaše prirodno postupanje. I dio promjene tog obrasca je ne ponašati se više tako. Jednostavno, i kad mislim da, reći ću ne. I to vam bude onaj osjećaj kao da pišem nedominantnom rukom. Jel? Međutim, ne. Ovo je zapravo pisanje pravom, dominantnom rukom. Vi cijeli život pišete nedominantnom rukom. I onda vas ja pitam, dokle mislite pisati nedominantnom rukom? Iznenadit ćete se koliko je lakše, jel, uzeti dominantnu ruku. Tako da promislite možda malo o ovome. Znači, koji su ti neki obrasci koji su vama konformni, poznati, utvrđeni, ali dugoročno se vi zbog njih ne osjećate dobro. Tako da, nemojte padati u zamku vlastite humanosti. Ja mogu razumjeti da vi samo želite dobro. Međutim, čak nerijetko čujem kako ljudi objašnjavaju stvar ljubavlju. Međutim, ljubav ne znači da mi sve dopuštamo. Ljubav ima vrlo jasne granice koje suovisništvo nema. Ljubav je ljubav, ali ljubav nije imunitet za sve. Razlikujte ljubav i stokholmski sindrom. Jer jedno je voljeti nekoga, a drugo je tražiti izlike za nekoga, stalno biti opravdanje nekome, stalno nekako pokrivati za nekoga. Jer to nije ljubav. I možda vi želite da je to ljubav, ali duboko u sebi znate da nije. Tako da promislite možda malo o ovome. I promislite, želite li u biti vi živjeti na taj način? Kad pogledate, znači kad za 5 ili 10 godina pogledate unatrag, kako želite da to sve skupa izgleda? Ja? Razmislite malo o tome. Ako želite raditi na svojoj suovisnosti, svakako se prijavite za nadolazeću edukaciju, prijave su putem maila. Svakako vam hvala na vremenu, hvala vam što me pratite, hvala vam na svim komentarima, hvala vam na svoj podršci mom kanalu, hvala vam svima koji radite sa mnom, hvala vam svima koji me pratite na Patreonu, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!